Znate što znači riječ komad? Kad jedete nešto, recimo tortu jedete, onda ćete uzeti komad torte, komad kolača. Ali govorimo i za osobu da je komad. Ili u Zagrebu komad. Tako se hrvatskom jeziku uče polaznici Croaticuma, male ljetne škole hrvatskog jezika. 55 polaznika iz svih krajeva svijeta, hrvatskih korijena ili potpunih stranaca, različite motivacije za učenjem našeg jezika. Dobar dan, ja se zovem Georgij, ja sam Bugarin i živim u Finskoj već 3 godine. A učiš hrvatski u Zagrebu, kako to? Hrvatski jezik mi se sviđa i u Finskoj ja imam hrvatski prijatelji i s njima pričam na bugarskom hrvatskom, nešto tako. Jezik mi se sviđa baš. Ja sam Shinjabi iz Japana. Ja sam učio hrvatski u Japanu, zato sam došao u Hrvatsku. Zašto si učio hrvatski u Japanu? Zato sada vidim. U Hrvatskoj ima puno lijepih cura, zato učim. Sada vidim te. Ne samo da smo proslavili 40-godišnjicu Croaticuma koji se zvao drugačije, zvao se Hrvatski za strance i tako dalje, mijenjao imena tijekom vremena, a sada je prepoznatljiv sa svojim brendom u cijelome svijetu, toliko da smo u zadnjih nekoliko godina imali po 200 polaznika. Nudi se 76 sati nastave koja se sastoji od tog redovitog programa, dakle 3 sata nastave svako jutro. Svaki dan poslije podne je dodatna nastava koja se organizira odnosno dakle, usmjerava se u ono što je najpotrebnije, to je nažalost najčešće gramatika. Moj tata je Hrvat, Zagreba, ali ja se nisam nikad naučila hrvatski jezik i tako sam se odlučila da ili sad ili nikada više i evo me tu. I drugo, jer ja ti studiram jezike u Trstu i radim kao prevoditeljica i tako bih htjela možda i naučiti bolje hrvatski. Prvo nauče ajde bok. Prvo što pitaju to je što znači ajde. To im je velika misterija. I nakon toga nauče ove žargonske izraze ovako, svakodnevnog govora. I psovke. Pa i psovke, da, ne od nas. I dok neki ljeto shvaćaju kao odmor, kupanje i razonodu, polaznici Croaticuma itekako ga shvaćaju radno i u želji što bolje svladati hrvatski jezik, jer nikad se ne zna kad može zatrebati. Jako si ti trača, noge su